Pred vama ovdje i danas, nakon svih ovih godina, nakon toliko dolazaka u ovaj grad, unatoč mom predstavnju koji liči na ovaj grad, i hvala vam što ste došli, hvala vam što želite da podijelite ove sjajne iskaze mojih prijatelja u novinarstvu i na razne druge načine, nekim filmskom filmu ili mnoge krasne trenutke. I među vama, kao i u mnogim promocijama koje se održavaju, ja u stvari vidim svoje prijatelje, vidim ljude s kojima sam dijelio taj prostor o kome ja u ovoj knjizi govorim, dakle taj kulturni prostor koji je ogledalo i svega drugoga i to što je kultura uvijek na kraju dnevnika, ne znači da je i najmanje važna i ja sam se uvijek želio boriti da ona dobije neko svoje bolje mjesto, da bude na pijedestalu nečega što se pokazalo i nakon ovih strašnih godina koliko je kultura faktički najznačajniji naš ambasador u svijetu, koliko nas ona reprezentira u odnosu na sve druge stvari koje nisu, tako kažem, ni na bolje